Dragi moji gledatelji, današnjoj emisiji ću vam govoriti kako jedna mala žličica sode bikarbone dnevno može značajno promijeniti vaš život. Govorit ćemo o zdravstvenim blagodatima sode bikarbone, kako ćete koristiti u svojoj svakodnevnoj prehrani i mislim da će ove informacije biti jako interesantne. Soda bikarbona, poznata kao natrijev bikarbonat, već dugo ima široku primjenu u kućanstvu i kuhanju. Međutim, njezine zdravstvene koristi idu daleko izvan toga. Soda bikarbona se koristi za ublažavanje različitih simptoma i stanja, od žgaravice do njege kože, pa čak kao prirodni detoksikator. Danas ćemo razmotriti zdravstvene blagodati sode bikarbone i kako je koristiti u svakodnevnom životu. Ona prva preporuka će biti, što veliki broj vas itekako dobro zna, da vam može u kratkom vremenskom periodu soda bikarbona pomoći u simptomima vašeg problema sa žgaravicom, refluksom, kiseline i gastritisom. To je ono primjena što veliki broj vas itekako dobro zna. Jedna od najpoznatijih koristi sode bikarbone je i njezina sposobnost da neutralizira želučanu kiselinu, što može pomoći u ublažavanju žgaravice i refluksa kiseline. Ako se osjećate nelagodno nakon konzumiranja začinjene hrane ili ako patite od refluksa zbog stresa, soda bikarbona može biti učinkovito rješenje. Kako koristiti? Razmudite pola do jedne čajne žličice sode bikarbone u čaši vode. Pijte ovo rješenje kako bi neutralizirali želučanu kiselinu i smanjili simptome žgaravice. Ovaj napitak također može pomoći kod povremenih problema sa samom probavom, samo je ključ, kao i uvijek, nikada ne koristiti abnormalno dugo. To možete koristiti 7 do 10 dana zaredom, pa možete napraviti 7 do 10 dana pauzu i onda pomažete na prirodan način zdravlju vaše probave i probavnog sustava. Moja druga preporuka će biti prirodni osvježavač daha. Soda bikarbona je prirodni antiseptik koji može osvježiti dah i pomoći u eliminaciji bakterija koje uzrokuju loš miris iz usta. Također je korisna u čišćenju zuba i desni. Kako koristiti? Pomiješate pola čajne žličice sode bikarbone sa pola čaše tople vode. Ispirite usta i grgljajte ovu smjes u 30 sekundi do 1 minute. Ovaj postupak možete ponoviti nekoliko puta dnevno, osobito nakon obroka, kako biste održali svježi dah i zdravlje vaše usne šupljine. Super jednostavan način, zdrave usne, čak možete na ovaj sličan način koristiti sodu bikarbonu za izbjeljivanje zubi, uklanjanje zubnog kamenca, super situacija. Moja treća preporuka će biti prirodni dezodorans. Znonje je prirodan proces, ali neugodni mirisi često mogu biti rezultat bakterija koji se razmnožavaju u vlažnom okruženju ispod pazuha. Soda bikarbona pomaže neutralizirati kiseline i smanjiti rast bakterija, što može pomoći u kontroli znojenja i neugodnih mirisa. Kako koristiti? Pospite malo žličicu sode bikarbona na dlan i nježno nanesite ispod pazuha. Soda bikarbona upija vlagu i neutralizira mirise, pa može postaviti da ostanete suhi i svježi tijekom jednog dana. Soda bikarbona je siguran prirodan način uništavanja tih bakterija koji vama uzrokuju takav neugodne mirise na bilo gdje u vašem tijelu. Prirodan je siguran način, ćete izgledati zdravije, funkcionalnije i bolje ćete mirisati sa samom sodom bikarbona. Moja četvrta preporuka će biti liječenje svrbeža kože i opeklina od sunca. Soda bikarbona ima umirujuće sredstvo i može pomoći kod svrbeža kože, uključujući iritacije od uzovoda insekata, alergija i opekotina od sunca. Također pomaže u smanjenju crvenila i nelagode izazvane kožnim problemima. Kako koristiti? U kupku dodate 1 do 2 šalice sode bikarbona u toplu vodu. Osjetit ćete se u ovoj kupi recimo 10 do 15 minuta. Ovdje nam treba puno više sode bikarbone. U kadu napunite kadu toplom vodom, ulite recimo 1 šalicu ili tako nešto slično sode bikarbone, promiješate, možete biti unutra. Još ako imate neka eterična ulja kao što su lavanda, kamilica, pomiješate, bude super situacija za vaše kože, za opuštanje i relaksaciju. Moja peta preporuka će biti uklanjanje kurijih očiju i žuljeva. Kurije oči i žuljevi nastaju zbog prekomjernog trenja i pritiska na kožu, često zbog nošenja neudobnih cipela. Soda bikarbona može pomoći u obmješavanju tvrdih izraslina, čineći ih lakšima za uklanjanje. Kako koristiti? Pomiješajte sodu bikarbonu sa malo vode i napravite pastu. Nanesite na područja s kurijim očima i žuljevima, a zatim namočite stopala u vodu sa sodom bikarbonom. Nježno trljajte, a omiješane kurije oči i žuljevi biti će lakše za uklanjanje, što je jako bitno za reći. Evo, možete uklanjati probleme sa kožama, dole na stopama. Možete čak pomiješati
u istoj koncentraciji vodu i sodu bikarbonu u jednoj pasti i možete stavljati na vaše lice. I možete to raditi ako hoćete očistiti lice od onih nečistoća, ali specijalno ako imate recimo akne, prištiće, mitesere, možete namazati na lice, držati par minuta da se lijepo krasno oprati i onda možete namazati neku krasnu gel kao što je aloe vera gel, kokosovo ulje na vašu kožu i vidjet ćete kako ćete prirodno i sigurno čistiti vašu kožu na savršenoj situaciji. Isto tako možemo reći liječenje afti u ustima. Aftozne rane mogu biti bolne, ali soda bikarbona može pomoći u smanjenju boli i ubrzanju procesa ozdravljenja. Kako koristiti? Pomiješajte sodu bikarbonu s malo vode kako bi napravili pastu. Nanesete pastu direktno na ranu i ostavite da djeluje nekoliko minuta. Soda bikarbona će pomoći u smanjenju upale i ubrzati proces zacjeljivanja, što je jako bitna informacija. Evo da ću vam jednu krasnu moju recepturu koja je dokazana da može pomoći generalno vašem zdravlju, čak kod problema sa bubrezima i infekcijama mokrečnog sustava. Soda bikarbona se može koristiti u obliku napitka za poboljšavanje zdravlja. Posebno kada je riječ o detoksikaciji, smanjenju kiselina u tijelu ili čak kao pomoć pri smanjenju urinarnih infekcija. Napitak za pH ravnotežu, detoksikaciju tijela. Sastojci: pola čajne žličice sode bikarbone, jedna čaša 250 ml filtrirane vode, jedna žličica svježe iscijeđenog limonovog soka. Ono sve što trebate, pomiješati sok od limuna, sodu bikarbonu i vodu. Promiješajte i pijete mi jedan puta dnevno i koristite jedan tjedan dana zaredom sa tjedan dana pauze. Ključ kod ove sode bikarbona je uvijek umjereno korištenje i umjerenom korištenju možete imati značajnije blagodati. Ova vrsta napitka vam pomaže kod svih ovih poteškoća, specijalno za detoksikaciju tijela, čak pomoć rada bubrega, rada same jetre. Soda bikarbona je nevjerojatno svestran proizvod koji može pružiti mnoge zdravstvene koristi. Bilo da je koristite za oblažavanje žgaravice, poboljšanje oralne higijene, smanjenje akne ili čak pomoć pri smanjenju upala i infekcija. Soda bikarbona je siguran prirodan lijek koji je vrijedan svakodnevnog korištenja. Pravilnom primjenom može vam pomoći održavanju zdravlja na potpuno prirodan i siguran način. Ako vi imate kakve informacije kako soda bikarbona djeluje na vaše zdravlje, što ja danas nisam rekao, molim da ispod video zapisa pišite, komentirajte, što više pišete, što više komentirajte, više ćete pomoći svima nama. A ukoliko ste primijetili da ovaj video zapis bio koristan za vas, bilo bi jako lijepo da ga podijelite sa vašim prijateljima, poznanicima preko društvenih mreža, pa da ove informacije o sodi bikarboni sazna puno više osoba. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.